U 6:24 jedne nedjelje proljetne potres je uzdrmao platane stoljetne. Probudio cijeli, našusnuli je grad, prepao se čovjek i star i mlad. K tomu svijetom vlada bolest jedna zarazna i moja draga ulica već predugo je prazna. Njome ja sam jurila milijardu puta, a sad život gledam iz jednog drugog kuta. Nakon što je prošlo stvarno puno dana, skupila sam hrabrost da iziđem iz stana. Stavila sam na se kaput, masku, šljem, vjeran štit pred strašnim neprijateljem. U parku moga djetinjstva nema žive duše. Povjetarac proljetni tek ponekad zapuše. Klupice su prazne, toplim suncem obasjane, veselo iščekujući neke malo bolje dane. Na autobusnom stajalištu nitko bus ne čeka. Stvarno su nam došla vremena čudna neka. I zeleni je val, tjednima već prazan. Svaki naš je plan do daljnjega otkazan. Ilicom sam šetala, hodom dugim, lakim, pogled mi se s prolaznikom susretao svakim. Grički top, uspinjača, svi tramvaji su stali. Zagreb naš si voljeni uze predah mali. Na glavnome je trgu stalo sve, baš sve. Nema pjesme, nema plesa, nema zabave. A golubova jato pod satom našlo dom, uredilo si život, bar nakratko po svom. Svijet na lutah dolcem, bez suncobrana crvenih, bez kumica veselih, bez štandova šarenih. A ispred katedrale, simbola našeg grada, smirih se na tren, da posljednja umire nada. Na kraju svoje šetnje tkalču sam posjetila i druženja se veselih s nostalgijom prisjetila. Osjećajući se malo kao pale sam na svijetu, prijatelja našla sam u nježnom, krhkom cvijetu. Al znam, dobro znam, da i taj dan će doći, kada ćemo zajedno šetati se moći. Bezbrižno se družiti, kavu skupa piti i slomljeno će srce opet sretno biti.